Nikada lošijeg vremena za dan otvorenih vrata vojarne Mato Lučić-Maturica, a nikada više posjetitelja, osobito učenika od Novog Travnika preko Busovače do Fojnice, Kreševa i Kiseljaka. Rijetko dobrodošla nelogičnost. Slažu se s tim svi vojnici i zapovjednici druge pješačke bojne Kiseljak koji su dio 5. pješačke brigade sa sjedištem u Tuzli. Jedna od aktivnosti je znači dan otvorenih vrata, gdje pozivamo škole Srednjobosanske županije da posjete, da vide kako vojska radi, funkcioniše, kako to izgleda biti vojnik, kakvu opremu imamo i evo možda neke i ponukamo da prihvate vojnički poziv. Osnovno školce je sve interesiralo i na oružanje i vozila, a i sa samim vojnicima su se brzo sprijateljili. Molim te, je li to budući profesionalni vozač ili vojnik profesionalni? Vojnik. Ipak? Zašto voliš taj poziv? Pa eto, nekako drago, volim. Bebi, šta radiš ti tam? Najviše mi se dopalo oružje. Pa dobro, ja znam da vas, dječake, to najviše interesira, a jesi saznao nešto što se događalo u ovoj vojarnoj? Da. Pa saznala sam sve što nešto, što se sve radi, kakve su puške, oružje, kad je se napravilo i tako to sve. Dopalo mi je se dosta stvari, puške, tenkovi, tako te stvari. A jesu ti se dopali ljudi koji ovdje radi? Da, fini su i dobri. A objasnio mi je da se ovdje pucaju granate i da možeš staviti oko i vrtiš i tako ciljaš kuda možeš upucati. Je li to interesantno? Da, jest. Zašto vi, dječaci, toliko volite to oružje? Pa to je više, ja mislim svojim mišljenjem, da je to više neki posao za dječake, već za curce. S Davidovim mišljenjem nikako se neće složiti Darija i Mija. O, super. Ja bi bila vojnik kad narastem. Stvarno? Da. Zbog čega? Pa zato što volim branit svoju državu i domovinu. I meni se najviše svidlo danas, tenkovi, puške, sve to. I svi ljudi su jako dragi i eto, vola bi isto tako biti vojnik i eto, to je to. Dan otvorenih vrata organizirale su ili će to učiniti sljedećih dana mnoge vojarne širom zemlje, jer žele taj časni poziv približiti što širem krugu ljudi i razbijati neke predrasude koje se nerijetko tako olako prihvaćaju. Zato je važna suradnja s civilnim strukturama svake zajednice.